si sa to, crvene, hajde. Evo, nalazimo se u jednom prelijepom ambijentu u području Pećina. Evo kako vidite, ovdje su divne pećine. Ovdje nekog ima, nekog vidimo ovdje, ko je ovo sad? Halo, momak! Halo! Halo, šta radite vi tu? Halo! Jel mene zovite? Jeste, jeste vas, šta radite? Halo! Par dana u pećini, ovo je ovde, u pećini se nalazim. Evo vidite šta sam našao, evo da vam pokažem. Šta si našao, Boži čovječ? Evo pogledajte, molim vas, šta sam našao u ovoj pećini. Vidite, ove kalupe sam našao od Hasana Pupka. Ove sam kalupe našao od Hasana Pupka u ovoj pećini. Ovaj desni kalup sa ove strane pripada nozi našega sehare. Ovaj s desne strane, ali lijeva noga. On je opucavao lijevom nogom, a nosio je kalupe desne noge od Hasana Pupka. A ovaj znači... lijevi kalup koji se nalazi u pećini, to je od Raše, našeg Raše. On je lijevi znači kalup, a pucao je desnom nogom. Ja ne smijem biti puno na suncu, ja moram ići u pećinu, jer samo moram imati... Hajde, dečko, u pećinu, možete vi malo to približiti. Dečko, hajde u pećinu. Sada je komfor ovdje u ovoj pećini se nalazi. Jeste. Sve ima. U sljedećoj pećini čak imaju i ovaj aparati za poker. Aparati za poker možete pokazati. A ko je tamo? Ko je tamo? A evo pokažite sljedeću pećinu. Momentalno je čovjek otišao da naplati tih poker aparata i sad ga nema. Više ga nema u toj pećini. Halo, jel se nalaziš u pećini? Evo ona tamo na mala, možete približiti. Ta pećina. Ja sam, kako vidite, tu igrao aparate i izgubio sam sve pare na tim aparatima. Evo, ja sam samo pronašao ove kalupe. Da vidite, pronašao sam ove kalupe koje moram vratiti ponovo u pećinu. Znači, otkrili ste nam jednu veliku tajnu kako su ovaj Damar i Rašo postali veliki fudbaleri. Ja sam čuo da ima neko, da ima na tim kalupima nešto ovaj koje je Hasan Pupak potrebljavao. Ima Damirov broj 43, a Rašine 46. I kažu da ima ovaj tamo i Nike da piše, znači ovaj... se nalazi komplet. Drugi put da ću vam, kad ja to iskopam ovdje zatrpano to sve, onda ćemo doći pokazati. Svaka čast. Eto, toliko za danas. Eto, Damare, Rašo, vidjeli ste kalupe od Hasana Pupka. Čujemo se u sljedećem prilogu vam. Bye.